Hi, I'm Dario, and in this video I'll be reviewing the Victas blade Kokiniva ZC. The blade is named after the table tennis star who plays with it, and he also participated in its development. I'll take some measurements using a few tools to give you as much concrete information as possible about the blade. I'll also glue different rubbers on it that I previously played with on other blades, and try to explain how it feels during play. I also compare it with all the blades I used before and explain why I decided to switch to this one and why this blade has become my long-term choice. Later in the video, I'll also show you how the blade performs in real match situations from some official matches I played recently. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I prepared English subtitles that you can turn on. Zadnjih 10 mjeseci igram s drvom Victas Kokiniva ZC. Na njemu sam isprobao nekoliko različitih tipova guma, ali najviše sam igrao sa svojim standardnim gumama s kojima inače igram. Ovo drvo spada u Victasovu premium kategoriju i to primijetite odmah čim ga uzmete u ruku. Završna obrada je stvarno vrhunska, a dizajn je malo drugačiji od klasičnih Victas drva. Ovdje imam i Victas premium drvo Liam Pitchford, s kojim sam također igrao. Možete vidjeti da na Kokiniva ZC nema standardne prozirne leće s Victas logom kako možete pronaći na većini starijih Victas drva. Umjesto toga ovdje je samo manja metalna pločica s Kokiniva logom s jedne strane, dok s druge strane nema ništa. Victas logo na dršci možete pronaći jedino na samom dnu drške. Na prednjoj strani glave ponovno se nalazi Kokiniva ZC logo, a ispod ove linije se nalaze najosnovnije informacije o drvu. Dizajn cijelog drva mi se jako sviđa, a drška mi odlično odgovara, lijepo leži u ruci i daje mi sigurnost pri izvođenju svih vrsta udaraca. Mjerenjem ovog mog primjerka došao sam do sljedećih dimenzija. Dužina drške je 100 mm, širina na najširem dijelu je 34 mm, a debljina drške je 24 mm. Što se tiče dimenzije glave, ona iznosi 157 puta 150 mm, što je jedna od najčešćih dimenzija stontenskih drva. Debljina glave je 6,12 mm. Težina ovog primjerka je 88 grama. Što se tiče balansa, izmjerio sam da je centar ravnoteže 32 mm od drške. To znači da je omjer udaljenosti težišta od drške i duljine glave 0,204. Možda ste primijetili da ovaj omjer računam u svim svojim recenzijama drva, jer mi to omogućuje da lakše usporedim balans između različitih drva. A za one kojima te brojke ne znače puno, mogu to usporediti s dobro poznatim drvom Viscaria ili Fanzendong ALC koji imaju gotovo isti omjer 0,171. Što znači da Kokiniva ZC ima težište malo bolje prema glavi reketa u usporedbi s ta dva drva. Victas nigdje ne navodi točan sastav svih slojeva ovog drva. Ono što znamo su korišteni karbonski slojevi i završni furnir. Završni sloj je hinoki koji daje dodatnu kontrolu i omogućuje stvaranje vrlo dobre rotacije. Odmah ispod hinokija nalazi se Z-karbon sloj koji povećava sweet spot i daje veću stabilnost pri udarcu. To znači da je ovo drvo takozvani outer carbon. Spomenuti Z-karbon zapravo se sastoji od Zixion vlakna. Ona su relativno mekana i omogućuju dosta elastičnosti u igri.
Zixion je vrsta arilnog vlakna. Kod Butterfly je to poznato pod nazivom ALC, ali za Victas ga proizvodi druga tvrtka i ima nešto drugačija fizička svojstva od Vectrana koji koristi Butterfly. U praksi to znači da Victasov Z-Carbon i Butterflyov ALC zapravo su vrlo slični materijali. Kad sam već počeo uspoređivati Koki Niva ZC s drvima drugih brendova, ajmo ukratko proći kako sam uopće došao do ovog drva i zašto sam odlučio igrati sve svoje službene mečeve upravo s njim. Također objasnit ću zašto ga smatram uvjerljivo najboljim drvom za sebe od svih koje sam do sada isprobao. Isprobao sam puno drva, ali ovih 5 ispred mene je ostavilo najveći utjecaj i s njima sam igrao najduže. Na početku sam isprobao razna hinoki drva, ali ono s kojim sam najduže igrao je Darker Esteem. Darker kao brand inače radi vrhunska drva, stvarno top kvaliteta, a posebno su poznati po svojim hinoki drvima. Esteem ima hinoki kao vanjski sloj, a odmah ispod njega karbon. Unatoč karbonu daje dosta mekši osjećaj u igri, međutim, nakon što sam prešao na tvrđe ljepljive gume, više mi nije toliko odgovarao jer mi je cijeli setup postao malo prespor. Bio je odličan u kombinaciji s tenzor gumama, ali za hibridne i klasične kineske gume nedostajalo mi je malo dinamike. Iako sam obožavao hinoki kao vanjski sloj, zaključio sam da trebam nešto tvrđi furnir, pa sam isprobao neka drva s kotom i dosta dugo se zadržao na vječnom klasiku Butterfly viskariji. Ono što mi je kod viskarije ponekad smetalo je da se znala ponašati pomalo nepredvidljivo kad se igra dalje od stola, što recimo nije bio slučaj kod Fanzendong ALC. Iako su Viscarija i Fanzendong ALC konstrukcijski identični, Fanzendong ALC mi je dao dodatnu konstantu koju nisam imao kod Viscarije. Nakon Fanzendong ALC želio sam nešto još malo brže, ali bez da izgubim previše u kratkoj igri. U to vrijeme pojavio se Super ALC, pa sam isprobao nekoliko drva s tim vlaknima. Nijedno mi nije potpuno odgovaralo dok nisam isprobao Yola Chouchi-Hao Hyper IRC 90. To je za mene bio još jedan korak naprijed u odnosu na Fanzendong ALC, jer je konstrukcija drva gotovo identična Viscariji i Fanzendong ALC-u, jedina razlika je bila u karbonu. Zato sam se vrlo brzo prilagodio tom drvu i realno mislim da je šteta što ga Yola više ne proizvodi. Nakon toga je došao Victas Liam Pitchford i on je imao vrlo sličnu konstrukciju kao ova prethodna 3 drva, samo s malo drugačijim karbonom ispod prvog sloja drveta. S njim sam primijetio da mi je backend bio osjetno bolji, budući da mi je backend inače slabiji od forehanda, pokušao sam to kompenzirati izborom drva. Ako pogledamo cijeli taj put, počeo sam s hinoki drvima, a veliki skok sam napravio prelaskom s Darker Esteem na Viscariju. Nakon toga su Fanzendong ALC, Yola Chouchi-Hao 90 i Victas Liam Pitchford zapravo bile samo varijacije na Viscariju i mala poboljšanja, svojevrsni fine tuning. S prelaskom na Koki Niva ZC ponovo sam napravio dosta veliku promjenu jer je hinoki specifičan tip drveta i razlika se odmah osjeti. Na neki način sam se vratio hinokiju koji mi je se na početku jako sviđao jer daje izvrstan osjećaj u igri, ali ovaj put nisam morao žrtvovati brzinu koju sam imao s prethodna 4 drva. Koki Niva ZC inicijalno nije pretjerano brzo drvo, pogotovo u slabijim udarcima, ali kad dodate više snage dobije se prava zvijer
uz vrhunsku kontrolu. Kako se moja igra dosta bazira na rotaciji i varijacijama, ovo drvo je dodatno unaprijedilo moju igru. Servisi su mi bolji, forehand spin s Hurricaneom ima još više rotacije nego prije, a drive i blok imaju izvjesnu kontrolu uz vrlo kvalitetnu brzinu. Kod kontraspina je osjećaj stvarno nevjerovatan, kao da sve pada na stol. Prije sam se u meču na kontraspinu odlučivao uglavnom kad sam bio na polu distanci, dok mi sad nije problem odigrati ga i na stolu, što prije nisam uspjevao ni s jednim drvom. Throw angle je negdje srednje do srednje visok, to znači da je drvo vrlo svestrano, možete generirati puno rotacije kod topspina, ali loptica i dalje ima dovoljno direktnu putanju za snažne drive udarce i kontranapade. Dwell time je također vrlo dobar. Loptica se zadržava na drvu dovoljno dugo da možete generirati veliku količinu rotacije i imati dobru kontrolu u snažnim udarcima. Što se tiče fleksibilnosti, drvo je u globalu prilično čvrsto, što daje dobre predispozicije za brzinu i snagu. Međutim, zbog elastičnosti Zixion vlakna, drvo ne djeluje pretjerano kruto. Upravo ta kombinacija daje dobar balans između snage za jake udarce i elastičnosti koja pomaže u generiranju rotacije. Još jedno mjerenje koje redovito radim za sva drva je mjerenje frekvencije. Kad god mogu, volim prvo odigrati neko vrijeme s drvom i meni dobro poznatim gumama, pa tek onda izmjerim frekvenciju. Na taj način mogu prvo donijeti određene zaključke prema osjećaju igri, a ne odmah da me vode brojke. Ipak, na kraju uvijek dobro imati i konkretne podatke. Mjerenje je pokazalo frekvenciju od 1485 Hz, što ovo drvo prema mojoj tablici svrstava u off kategoriju. Ako bih po osjećaju uspoređivao brzinu s nekim dobro poznatim drvima poput Viscarije ili Fanzendong KLC, rekao bih da je Kokiniva ZC vrlo blizu toj brzini. Što se tiče sweet spota, možete vidjeti da je sweet spot dosta velik, što može puno pomoći u situacijama kad niste u idealnoj poziciji ili malo kasnite na lopticu. Za one koje možda ne znaju, sweet spot je područje na drvu gdje možete pogoditi lopticu s optimalnim prenosom energije. Ako lopticu udarite izvan tog područja, dolazi do torzijske nestabilnosti i gubitka energije. Prije zaključka, evo još nekoliko isječaka s nedavnog meča kojeg sam igrao. Bravo, bravo, bravo. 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 To! Odlično. To! I bravo dalje.
Sorry, da. Bravo! Bravo, bravo, bravo. Ajmo. Idemo dalje. Bravo, Dario. Morate. Ajmo sad na zaključak. Kao što sam već rekao, završna obrada ovog drva vrhunska, balans odličan i drvo jako dobro leži u ruci. Što se tiče samog osjećaja u igri, Koki Niva ZC ima vrlo čist i direktan kontakt s lopticom. Osjećaj je nešto čvršći nego kod klasičnih all wood drva, ali i dalje pruža vrlo dobar feedback. Karbon daje potrebnu stabilnost i čvrstoću pri udarcu, dok drveni slojevi zadržavaju dovoljno osjećaja, pa drvo djeluje vrlo responsivno, ali ne i pretjerano tvrdo. Odlično se ponaša u igri na stolu i na polu distanci, te je posebno dobra kombinacija s hibridnim gumama i kineskim tipom guma. Naravno i tenzor gume dobro funkcioniraju, ali prije svega one srednje tvrdoće i tvrđe. Kod mekih tenzor guma meni osobno osjećaj nije bio toliko dobar, ali to je i dijelom zato što općenito nisam veliki fan mekih tenzor guma. To je bilo to što se tiče Victor's Koki Niva ZC. Ja ću i dalje igrati sve svoje službene mečeve s ovim drvom, jer za mene se pokazao kao svojevrsni sveti gral. Ako ne želite prepustiti neki od sljedećih videa, pretplatite se na kanal, a slobodno i lajkate te podijelite video. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.